Poštovani petaši, idemo na drugi dio hrvatskog prostora u vrijeme Rimske države. Pogledat ćemo što se to događa na samom prijelomu stare u novu eru, odnosno baš što se događa u vrijeme vladavine Oktavijana na ovim našim područjima. Dakle, neposredno prije prvog triumvirata, ovakva je situacija na ovim našim prostorima. Dakle, sve ovo što vidite obojeno drugim bojama, dakle ne žutom i ne ljubičastom, to je zapravo rimska provincija Ilirik. Ona zahvaća jako, jako veliki prostor. Zahvaća gotovo sve susjedne nama države od Austrije, Mađarske, Bosne i Hercegovine, djelomično Slovenije, Srbije i Crne Gore. To je golemo dakle područje i to je područje na kojem oni započinju svoj proces romanizacije. Rekli smo da su stanovnicima dali određenu slobodu, ali su im nametnuli poreze. Vidjet ćemo konkretno zašto je to nezadovoljstvo bilo tako veliko. Prije svega, oni nisu, Iliri, nisu bili naviknuti na robovlasnički sustav. To im je bilo nešto novo, a kako su neki od njih bili poraženi u ratu, naravno završili su kao ratni zarobljenici. Plaćanje poreza, zar itko voli plaćati poreza, pogotovo ako imate tuđinsku vlast, naravno bilo im je neprihvatljivo. Međutim, vjerojatno najteže je bilo ovo novačenje u vojsku. Što to znači? Ono isto što su imali situaciju Grci u Maloj Aziji 499. godine prije Krista, kada su ih Perzijanci zapravo prisiljavali da uđu u perzijsku vojsku i bore se za perzijskog vladara. To se isto sada događa i u ovome slučaju. Dakle, moraju ući u rimsku vojsku, a moraju se isto tako boriti za nešto za što ne žele. I kako je rimska vlast zauzela to područje, najkvalitetniju zemlju je naravno namijenila svojim ljudima, prije svega veteranima. Znamo, veterani su iskusni vojnici koji nakon zaista izuzetno duge vojne službe zaslužuju mirovinu, penziju, zaslužuju nekakav komadić zemlje kako bi mogli dostojno živjeti. Pula ili Pola na latinskome je svakako grad koji u sebi ima najbolje karakteristike tipičnog rimskog grada, iako sama Istra nije bila provincija, ona je činila jezgru same rimske države. Dakle, ono što je pripadalo pod Rim, pod recimo Pompeje ili današnji Napulj, to je bila rimska država, tome je pripadala i Pula. Dok već recimo područje oko Siscije ili Siska, Jadere ili Zadra, Panonije i tako dalje, to su bile rimske provincije. Veliko nezadovoljstvo baš tim novačenjem vidimo i na ovom zanimljivom i komičnom stripu. Naime, kaže, Rimljani bi vrlo rado nas htjeli u vojsci da za njih ratujemo i sad kao Iliri, među kojima su i žene, kao što znamo, bile dosta vojno aktivne. Oni kažu ne, nećemo rat, ne pada im na pamet i sad kako bi oni mogli najbolje pokazati svoje nezadovoljstvo i sjeti se idemo ratovati protiv njih da ne bismo ratovali za njih. E sad, ovo će vas vjerojatno potpuno zbuniti. Dobro, pričamo o Ilirima, pričamo o Rimljanima, kakve sad veze imaju keksi s time. Vjerojatno ste barem jednom u životu probali ove kekse. Nećemo sada reklamirati proizvođača, ima ih više, ali ovi vafli su zapravo jedno fino tijesto koje u sredini ima i taj nadjev, ima tu nekakvu kremu, vrlo ukusno. Međutim, stavio sam ih ovdje zato što od 6. do 9. godine nakon Krista dolazi do ustanka Batona. Batoni su bili ilirski plemenski vođe. Jedan je bio na području Dalmacije, drugi je bio na području današnje Slavonije i oni su zaista jako, jako ugrozili rimsku vlast na ovome području. 3 godine traje ustanak, bio je izuzetno krvav. Ovaj
Baton koji je napao Salonu je bio spreman i napasti Italiju. Vojskovođa Tiberije koncentrirao se na području Siska i od tamo je rukovodio vojnim operacijama protiv Ilira, koje su na kraju i uspješno završene 9. godine. Međutim, nemojte misliti da je na taj način riješen problem Ilira. Pobune su i dalje bile prisutne, a o tome nam svjedoči i reljef sa onoga Trajanovog stupa, a znamo da Trajan vlada u 2. stoljeću, koji prikazuje ilirske lađe. Očito se Iliri nisu mogli odreći svoje tako drage gospodarske grane, a to je bilo gusarenje, kako prije Krista, tako i nakon Krista. Vidjeli smo kako izgleda Ilirik, a sada ga više nema. Odnosno, Ilirik se promijenio. On je podijeljen kako bi se lakše upravljalo ovim područjima upravo zbog te nestabilnosti i mogućnosti ilirske pobune na Dalmaciju i na Panoniju. Dalmacija se prostire praktički od istočne Istre skroz do današnje Albanije, a vidimo da zadire značajno unutrašnjost. Dobar dio Bosne i Hercegovine i manji dio Hrvatske je također bio u toj pokrajini. Sjeverno od Dalmacije nalazi se Panonija. Ona zahvaća jako, jako veliko područje. Mogli bismo reći to onaj sjeverni Ilirik koji smo vidjeli malo prije. I Panonija je bila jako, jako vojno značajna zato što je ona zapravo bila pogranična provincija. Vidite da je njena granica bila na rijeci Dunavu. Tu je bilo više vojske i tu su se ljudi prije svega bavili poljoprivredom i donekle obrtom, dok u Dalmaciji su se bavili, naravno, uzgojem vinove loze, potom su bavili se brodogradnjom, trgovinom, a isto tako zanimljivo je da su otkriveni i značajni rudnici, pogotovo rudnici soli, tako da je Dalmacija isto tako bila vrlo, vrlo gospodarski značajna za sada već Rimsko carstvo. Malo pogledajmo koji se sve gradovi tu nalaze. Nema Zagreba, ali ima Andautonije, odnosno Ščitarjeva, mjesta koje se nalazi nedaleko Zagreba. Inače, istraživači su potvrdili da je čak i u samom središtu Zagreba, u području Petrinjske i Zrinjevca, pronađeno nešto rimskih nalaza, pretpostave se rimskih vila. Siscija, Sisak, Marsonija je Slavonski Brod, Mursa je Osijek, Cibalija su Vinkovci. Inače, važno vojno središte Panonije bio je Sirmi, to je Sremska Mitrovica, danas se nalazi u Srbiji. U Dalmaciji, ako zanemarimo Pulu, odnosno Polu, dakle u Dalmaciji imamo Seniju, Senj, Enonu, odnosno Nin, Jaderu, Zadar, Salonu, odnosno Solin, Naronu, to je vid nedaleko Metkovića, i Epidaur, odnosno Cavtat, nedaleko Dubrovnika. Svi su se, dakle, ti gradovi romanizirali. Dakle, već postojeća naselja počela su dobivati obilježje rimskog grada, a oni tek uspostavljeni gradovi odmah su počeli ličiti samome Rimu. Ovdje vidite i popis svih tih značajnih gradova na području Dalmacije i Panonije. Pula nam je, kao što rekoh, najzanimljivija. Pulska arena, koja je jedna od najočuvanijih. Augustov hram, također u Puli. I Slavoluk Sergijevaca, također u Puli. Dakle, Pula je možda i najbolje mjesto da se upoznate sa graditeljskom baštinom Rimljana na našem području. Naravno, ima ih još, o tome ćemo govoriti i kasnije, ali svakako ovo je jako, jako značajno.